Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Počinje dnevnik televizije Herceg Bosne. Evo što večeras možete gledati. 322 nova slučaja zaraze u našoj zemlji, preminule dvije osobe. Vlada federacije donijela nove odluke, ograničava se broj ljudi u otvorenim i zatvorenim prostorima. U SKB u Mostaru uskoro transplantacija srca, iduće godine bit će gotova i nova pedijatrija. Turistička sezona se bliži kraju. Koliko turisti pune općinski proračun jedinog BH grada na moru, za naš dnevnik govori načelnik općine Neum Dragan Jurković. U Orašju sinoć otvoreni 26. dani hrvatskog filma Ivo Gregurević, u Širokom Brijegu zatvoren Mediteran Film Festival. Čelnik SNSD-a i član predsjedništva BiH Milorad Dodik pozvao je danas hrvatskog predsjednika Zorana Milanovića da zajedno s kolegama iz Turske i Srbije posreduje u pregovorima o budućnosti BiH, rekavši da dosadašnji međunarodni predstavnici su izgubili njegovo povjerenje jer su uvijek zastupali interese Bošnjaka. Pozvao sam i rekao da ovu situaciju mogu da razriješe kroz modeliranje koje bi učinio Erdogan i predsjednik Vučić, a sad bi dodao i predsjednika Hrvatske Milanovića koji bi mogli da doprinesu da se ovdje možda održi neki dijalog. Ovo i sada posrednice, dosadašnji posrednice, uopšte nemaju šanse više da im ko vjeruje. U našoj zemlji danas je zabilježeno 322 novozaraženih, dok su prijavljena dva smrtna slučaja. Zbog činjenice kako raste broj novozaraženih, Vlada federacije donijela je niz novih odluka, a među njima je ograničen broj ljudi na otvorenom i zatvorenom prostoru, pa tako nije dozvoljeno okupljanje više od 50 ljudi u zatvorenom i ne više od 100 ljudi na otvorenom prostoru. Federalna vlada je naredila županijskim vladama, odnosno kriznim stožerima, donošenje restriktivnijih mjera u skladu s procjenom rizika događaja koji mogu dovesti do pogoršanja epidemiološke situacije, kao i na osnovu aktualne situacije koja je bazirana na tjednoj incidenciji zaraženih, broju hospitaliziranih pacijenata, broju onih koji koriste respiratornu podršku te raspoloživosti svih zdravstvenih resursa. Obvezno je nošenje maski preko usta i nosa u zatvorenom prostoru i poštivanje razmaka od minimalno 2 metra. Obvezno nošenje maski je naređeno i na otvorenom, ako se ne može ostvariti fizička udaljenost od 2 metra. Što se tiče okupljanja, dozvoljeno je ne više od 50 osoba u zatvorenom i ne više od 100 na otvorenom prostoru. Ova naredba se proširuje na maksimalno 150 u zatvorenom i 300 na otvorenom, ali pod uvjetom da veličina prostora omogućava provedbu higijensko-epidemioloških mjera i pod uvjetom da svi sudionici skupa imaju negativan antigenski ili PCR test ne stariji od 48 sati ili potvrdu o prebolovanom COVID-19 ne stariji od 6 mjeseci ili potvrdu o završenom cijepljenju. Pružanje usluga u ugostiteljskim objektima dopušteno je za maksimalno 50 osoba u zatvorenom i 100 osoba na otvorenom prostoru ugostiteljskog objekta i to isključivo uz uvjet da veličina zatvorenog i otvorenog prostora ugostiteljskog objekta omogućava poštivanje navedenih mjera i preporuka Zavoda za javno zdravstvo Federacije BiH. U kinima i kazalištima dopušta se organiziranje predstava i projekcija filmova za maksimalno 100 ljudi. Što se tiče sportskih natjecanja, dopušteno je održavanje na otvorenom uz prisustvo gledatelja uz uvjet korištenja do 30% kapaciteta stadiona, a ne više od 500 osoba po tribini uz poštivanje higijensko-epidemioloških mjera. S porastom broja novozaraženih raste i teret koji je na zdravstvenim ustanovama, a kada je riječ o Hercegovini osobito na sveučilišnu kliničku bolnicu Mostar. No unatoč tome, ova bolnica paralelno radi na značajnim projektima, napreduju radovi na izgradnji klinike za dječje bolesti, a za naš program ravnatelj Kvesić najavio je skorašnje transplantacije srca. Pedijatrija ide punim ritmom po planu. Moji inženjeri kažu da kasne 4 dana. Dakle, plan je negdje do 4. i 5. mjesec iduće godine da su građevinski radovi završeni, a moj plan je da 10. i 11. mjesec otvorimo novu pedijatriju. Za sad ide po programu apsolutno. Evo, ako nas korona opet ne zaustavi, dakle, mi smo u tom dijelu, evo, i sad je ekipa iz Zagreba tu kod nas koji zajedno s našima priprema, mi smo administrativno riješili sve, dobili smo sve dozvole da smo transplantacijski centar za srce i da možemo raditi transplantacije.
Dakle, one zakonske norme smo ispunili. Radimo na pripremi pacijenata. Imamo, koliko ja znam, informaciju od mojih kardiokirurga. Imamo jednog pacijenta. I evo, jednostavno, što se nas tiče, ako se sve ne zaustavi, prvi pacijent koji bude spreman i nađemo srce, može biti urađeno idući mjesec dana. Iako se bliži kraj ljeta, u posjetu Neumu i dalje stižu brojni turisti. O turističkoj sezoni i značaju dolaska turista s načelnikom Neuma razgovarala je naša Maja Pašalić. Gospodine Jurkoviću, dobro vam večer i dobrodošli u naš program. Dobro večer. Evo, bliži se kraj turističke sezone u Neumu. Kako ste zadovoljni? Evo, što se tiče same turističke sezone, možda malo iznad očekivanja, krenula je ranije nego što je bilo to prethodnih godina. Evo, za sada je još uvijek u tijeku, popunjeno se negdje iznad 80%, tako da je, smo svi zadovoljni. Evo, očekujemo se taj trend nastaviti i dalje. Nekakvi pokazatelji nam idu u tomu prilog, pa evo, vidit ćemo, sve će ovisiti, opet kažemo, od mjerama koje budu na snazi u idućem periodu. Odakle su turisti najčešće? Najčešće su to domaći turisti, znači iz Bosne i Hercegovine. Jedan dio je iz Srbije, to je možda od prošle godine, od kada su bile granice zatvorene. Došli su u Neum, oduševili se Neumom prema njihovim pričama. Evo sad nekih 10-15% je ove godine i tu. I ono što je standardno, to je Češka, Slovačka, Mađarska, Francuska, Njemačka, to je u nekakvim postupcima nekih 10%, tako da nekako šaroliko. Šarolika je ta dolazak tih gostiju, ali evo, pretežno su to domaći gosti. Koliko njihove posjete znače za punjenje općinskog proračuna? Pa evo, to je jedna priča možda za sebe. Iako je to nekakva puni kapacitet, ne umu, međutim, znamo kakva je situacija od samih turističkih zajednica. Trenutno je onaj zakon koji je bio na Ustavnom sudu federalno turističkim zajednicama pao. Županijske turističke zajednice su nadležne za taj dio. Iskreno, Neum dobio jako malo općina, dobio jako malo sredstava iz toga dijela, tako da ne možemo biti zadovoljni. Postoji inicijativa, odnosno na skupštini HNŽ-a je pokrenuta i procedura vraćanja ponovno općinskih turističkih zajednica, što bi nama puno pomoglo. Ono što općina ima od toga dijela, znači te javne površine koje su nam nekakav izvor prihoda u tim ljetnim mjesecima, i to je taj dio kojeg imamo direktno nekakvu korist. Ali ono je najveća korist, znači da su ljudi Neumu zaposleni, da imaju primanja i da, da mogu živjeti od tih primanja i da ne moraju ići napuštati Neum. Pored mora, pored kupanja, što još Neum nudi turistima? Pa ono što možda još nije otkriveno, a sa ovom novom cestom se nekako sve više otkriva, to je zaleđe Neuma. Mi smo se dosjeli da u tome zaleđu Neuma, evo, imamo to maslinarstvo jako razvijeno, gdje većinom na svim natjecanjima osim maslinovog ulja uvijek se ostvare jako dobri vrhunski rezultati. To je nekakva želja da, da razvijamo taj dio toga vida, možemo nazvati slobodno i turizma, poveznice sa ruralnim turizmom, i to je ono što je nešto neiskorišteno, odnosno još neiskorišteni i ovi nekakvi arheološki nalazišta od Hutovskog grada pa do zavičajne kuće u Hutovu, muzeja, galerije u Neumu koji se nalazi u sklopu crkve Gospe zdravlje. Tako da je dosta tih nekih potencijala koji su neiskorišteni. Evo, sada je na nama da nekakav način to oživimo i da tu ponudu jednostavno predstavimo turistima koji dolaze, odnosno da i ne nudimo samo more, nego da ima još nešto kroz taj svoj boravak u Neumu. Evo, za kraj, ne možemo da se ne dotaknemo epidemiološke situacije. Svjedoci smo kako posljednjih dana raste broj zaraženih u Hercegovini. Kakva je situacija u Neumu? Pa evo, trenutno, prije nekih 10 dana smo imali 30 aktivno zaraženi. Evo, situacija je danas da je to negdje 17. Za nas je povoljnije, a međutim, moramo biti na oprezu. Moramo znati da imamo tu negdje sada trenutno 12-15 tisuća ljudi koji borave u Neumu, i
moraju se svi pridržavati tih mjera ukoliko želimo nekav način da sačuvamo i svoje zdravlje i zdravlje drugih. Nekad je to možda da se zanemari, ali jednostavno to nam je obveza i to moramo raditi, odnosno koristiti sve mogućnosti da zaštitimo zdravlje ljudi. Hvala vam na razgovor. Hvala vam. Početak mandata Gradskog vijeća Livna obilježen je političkim nesuglasicama, a kasno usvojeni program rada ipak se bavi pitanjima od značaja za građane. Zaključuje to Centra civilnih inicijativa nakon izvješća o monitoringu rada Gradskog vijeća Livna za prvih 6 mjeseci ove godine. Centri civilnih inicijativa su na konferenciji za medije u Livnu predstavili rezultate monitoringa rada Gradskog vijeća Livna za prvih 6 mjeseci ove godine. Utvrđeno je da su problemi oko imenovanja rukovodstva Gradskog vijeća Livna, koji su u najvećoj mjeri odnosili se na imenovanje predsjednika i dopredsjednika vijeća, onemogućili normalno funkcioniranje i rad ove institucije u prva 2 mjeseca nakon objave službenih rezultata. Problemi oko imenovanja rukovodstva, nemogućnost postizanja dogovora među političkim subjektima i mnoge druge stvari su svakako loše pojave u prvih pola godine ovog saziva, a istaknute su i neke pozitivne. Ono što je pohvalno za istaknuti je ovogodišnji program rada, jer on nije obuhvatio mjere koje su usvojene u prvom kvartalu, već se odnosi na razdoblje od travnja do prosinca ove godine. Također uzeli bi nešto što je za prednost, a prednost je znači što ima dosta mjera za kvalitet života građana u Livnu, gradu Livnu. Ono što je problem najveći je sama dinamika rada Gradskog vijeća, jer ona stvarno nije na zavidnoj razini. Neophodno je da Gradsko vijeće intenzivira svoj rad kako bi postiglo zapažane rezultate koji su na kraj krajeva i zasnovane na svom programu rada za 2021. godinu. Program rada za 2021. godinu obuhvatio je neke od važnih mjera za unapređenje kvalitete života građana grada Livna. Od značajnijih mjera planiranih za realizaciju ovoj godini su odluka o sufinanciranju kamate na kredite za kupovinu prve nekretnine i odluka o raspisivanju izbora za mjesne zajednice grada Livna koji nisu održani zadnjih 10 godina. Programom rada planirano je održavanje 5 tematskih sjednica koje tretiraju prioritetne probleme građana Livna. Očekujemo kako će ove tematske sjednice otvoriti konstruktivan dijalog unutar Gradskog vijeća i polučiti kvalitetne zaključke o čijoj će se realizaciji inzistirati sve do rješavanja problema, a to su gospodarenje i briga o divljim konjima, zbrinjavanje pasa lutalica, postupanje sa izgubljenim i napuštenim životinjama, Buško jezero, stanje okoliša s naglaskom na gradsku deponiju Table i potencijalnu deponiju Korićina, kanalizacijski sustav i ionizator vode. Centri civilnih inicijativa uputili su Gradskom vijeću grada Livna preporuke za unapređenje njihovog rada u narednom razdoblju, među kojima se svakako ističe intenziviranje spore dinamike rada vijeća, usvajanje programa rada za narednu godinu do isteka ove kalendarske godine, a neophodno je obuhvatiti što više mjera i ideja za zaustavljanje iseljavanja građana sa područja Livna, što je zabilježeno kao jedan od najvećih problema, pogotovo kada se radi o mlađoj populaciji. Najmlađa, najsiromašnija, mnogi kažu i najljepša općina u središnjoj Bosni, Dobretići, ove godine unatoč posljedicama korona krize isplanirala polovicu proračuna utrošiti u poboljšanje infrastrukture. Proračun ove općine iznosi 600 tisuća maraka, a kako bi svi projekti bili realizirani, u pomoć su pritekli i raseljeni mještani. Onaj tko ima sreće ovih dana boraviti u jednom od najljepših krajeva u Bosni i Hercegovini, u Dobretićima, prvo će zapaziti radove na rekonstrukciji regionalne ceste R413B Gostilj, općina Travnik, Dobretići, u mjestu Zubovići, u duljini od 350 metara. Odlično, ali je to projekt koji Ravnateljstvo za ceste Središnje Bosne planira od 2014. Po tomu bi, izračunali su Povugarci, njihova općina s Travnikom asfaltom bila spojena za 30 godina. Kad se na to čekalo 50, što je onda još 30 godina? Ostavljamo ironiju po strani i idemo u Vukoviće, najrazrušenije mjesto na Povugarju. Ovdje u mjestu Vukovići, općina Dobretići, tu je bila prva crta obrane u Domovinskom ratu, ima jedna zanimljiva priča o ovomu kamenu. Nju će nam ukratko ispričati načelnik općine Dobretići Ivo Čakarić. Znači, ovaj kamen prije rata se nalazi u Donji Vukovićima, dole kod kapeli Srca Isusova. I sad zanimljivost je bila ta da momci koji su mogli dignuti znači, taj kamen automatski su se mogli
i žene pokazivali tu neku svoju muškost. Kamen je simbol životne snage, pa je donesen na spomen obilježje kako bi i to mještanima dalo snage graditi bolju budućnost Dobretića. Nju općina pomaže ove godine s 300.000 maraka. Na kraju je ta brojka je izašla da su ljudi skupili 41.000 eura i znači otprilike toliko isto je dala općina Dobretići. I 30.000 maraka dala je šumarija. Evo danas imamo spomenik baš ovdje, evo do ovog spomena na čobilježja, znači urađeno je 1420 metara na asfaltnom puta. U akciji je sudjelovao i Marko Davidović, koji nije uspio obnoviti obiteljsku kuću, ali je od drvarnice napravio smještaj za življenje. Mislim, kao vikend, nije ovo baš kuća, nema neke velike prostore, ali uglavnom za mene... Vama i suprugu? Za mene i ženu je dosta. Mirovinu sam već 10 godina, 40 godina radnog staža. U Sloveniji ili? U Sloveniji. U Sloveniji, sve u Sloveniji. Radio sam tamo po Njemačkoj, istočnoj, zapadnoj. U Vukovićima se trenutačno obnavlja 5-6 kuća, a čini to i Tadija Aščić, a usput pomaže i Šuri u gradnji nove kuće. Pa eto, tu sam ovu godinu, 6. mjesec, pa sam ovdje i malo svoje obnavljamo, malo njemu pomažemo i tako da smo tu. Gdje Šura živi? Pa on je u Americi, u Chicago. Ja. Ali rekli ste nostalgija ga... Vjerovatno to. Nostalgija i tako. Vratio se penzija, nostalgija i sad vamo. Da. Obnavlja kuću svojim sredstvima ili? Svojim, na novu pravi, ne obnavlja, nego iz početka sve, od temelja do svoje. Od ostalih infrastrukturnih projekata predviđenih za provođenje u ovoj godini, načelnik izdvaja i sljedeće. Evo, ove godine znači, je urađen dio asfaltnog puta dolje na Čugar, Ugar Orašac u dužini 600 metara. Tu je znači, učestvala hrvatska vlada sa 200.000 kuna. Evo, baš smo sad u ovom istom zadnjem javnom pozivu smo prošli opet sa 270.000 kuna, tako da ako bude iduće godine će taj put će saći na Ugar, tako da će biti to od kapelci znači, i groblja u Davidovićima skroz do Ugra će biti znači, asfaltni put, a to bi isto nam značilo jer iduće godine je 100 godina smrti našeg narodnog svijeta Joze Forundžije koji je ukupan baš na tom groblju. Iz sredstava općinskog proračuna će se obnoviti i dio vodovodne mreže do Zubovića, a ne smiju se zaboraviti pomenuti ni pripadnici oružanih snaga BiH koji su ovoga ljeta popravili 12 km makadamskih putova koji vode u 14 sela Dobretičke općine u kojima života ima i kojega će biti. Svečanom akademijom u sportskoj dvorani u Orašju sinoć otvoreni 26. dani hrvatskog filma Ivo Gregurević koji će trajati do 4. rujna, a publika će imati priliku pogledati vrhunske filmove hrvatske filmske produkcije. U glazbenom dijelu programa nastupila Ana Rucner. Prije same svečanosti otvaranja visoki dužnosnici položili su vijence i svijeće na posljednjem počivalištu Ive Gregurevića. Na otvorenju 26. dana hrvatskog filma Ivo Gregurević upriličen je glumački program, gdje su glumci Hrvatskog narodnog kazališta Osijek i Gradskog kazališta Joza Ivakić iz Vinkovaca i Orašja odigrali skraćenu i adaptiranu verziju predstave Hamleta u selu Mrduša Donja. Okupljenima se zatim u ime organizatora obratio Iljo Benković, predsjednik udruge Filmski festival Ivo Gregurević. Kada god dobijem prigodu govoriti javno na ovom filmskom festivalu, moja tema će biti Ivo Gregurević. Nekada u kraćoj formi, a nekada i u duljoj. Zašto? Prije svega zato što je on utemeljitelj ovoga filmskog festivala i zato što on zasigurno spada u kategoriju onih umjetnika koji su kroz svoj rad i kroz svoj život dali antologijski obol, ne samo hrvatskoj kulturi, nego kulturi širega prostora.
Festival koji se odvija pod visokim pokroviteljstvom Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine i Vlade Republike Hrvatske službeno je otvorila ministrica kulture i medija Republike Hrvatske Nina Obuljen-Koržinek. Ovaj festival u isto vrijeme povezuje i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, naše dvije kulture, Posavinu i publici u ovom dijelu Bosne i Hercegovine daje mogućnost da kroz ovaj festival upozna hrvatski film, sve ono što se recentno stvara u našoj zemlji i da na takav način zainteresira možda i neke nove glumce, neke nove filmske djelatnike da pođu tim putem. Hrvatska matica iseljenika su organizatori festivala od njegovih početaka, a od prošle godine u suradnji s Centrom za kulturu Orašje organizira filmsku radionicu za ljubitelje sedme umjetnosti. Pored toga što smo odgojili publiku, sad odgajamo i filmske redatelje, stvaratelje, dakle bit će i novih filmova. Već i prošle godine je prikazan na ovom festivalu film koji je rađen u okviru radionice, ali i ove godine očekujemo da će oni napraviti film. Oni ga već u ovom času rade i svakako će biti prikazan na ovom festivalu. Načelnik općine Orašje Marijan Oršolić kazao je kako je za malu sredinu poput Orašja festival Dani hrvatskog filma najvažniji kulturni događaj. On se danas zove po imenu Ive Gregurevića, Ivo Gregurević se svi znaju, znači jedan od najvećih hrvatskih glumaca uopće i mi smo veoma ponosni na njega što on iz ove sredine. Taj festival vuče svoje korijene još od rata, tako da je ovo manifestacija koju podržava i općina i županija i federacija i Gornja razvijena država BiH. Posjetitelji će do 4. rujna u Oraškoj sportskoj dvorani imati priliku pogledati najnovije filmove hrvatske kinematografije. U prvom redu Plavi cvijet koji je pobjednik ovogodišnje Pule, ali imamo i Terezu 37 koja je prošlogodišnji pobjednik Pule. Dakle, imamo dva laureata i imamo također novi film Branka Šmita, Bili smo vam dobri, koji je stigao, dakle, neposredno nakon Pule tu prije bilo kojih drugih međunarodnih festivala. Jedan od redovitih gostiju festivala je redatelj filma Plavi cvijet Zrinko Ogresta. U Zivu me vežu, naravno, krasne profesionalna, zapravo besprijekorna profesionalne uspomene, a onim privatnima ne želim govoriti, to su stvarno osobne i divne uspomene. Ne? U svakom slučaju, riječ je o glumcu koji je neponovljivi, koji nam nedvojbeno nedostaje u našoj kinematografiji. Nagradu Ivo Gregurević za veliki doprinos u stvaranju hrvatskog filma ove godine dobili su glumci Goran Grgić i Zrinka Cvitešić. Ugodno sam se iznenadio, iako moram priznati da se još nisam vizualizirao da je Ivo Gregurević danas nagrada, a ne kolega. Ono sve što je on napravio, taj opus njegove filmske, televizijske, kazališne karijere je teško nadoknadiv uopće. Teško je sustići to što je on sve učinio, ne samo kvantitativno, nego i kvalitativno. Zato što je Ivo mene zvao to zadnje ljeto, prije nego je odlučio bezobrazno otić. I rekao mi je, mala di si, Ivo je, ajde dođi u Orašje da ti dam ovu životnu nagradu. I onda smo se svađali preko telefona jer sam mu objašnjavala da ne bi nikako bilo u redu da tu nagradu dobijem ja, s obzirom da nisam 800 godina u Hrvatskoj snimila film. I onda mi je nešto svašta rekao, što sad neću reći. Tako da to je nekako ostalo. Ja sam se tada izvukla. Bila su još jedna dva propuštena poziva na koja se ja nisam javila, jer znam da on njemu ne možeš reći ne, niti on to prihvaća. Ali evo sad me dovuko i zezno. Filmski program počinje večeras projekcijom filma Ne naginji se van u režiji Bogdana Žižića s Ivom Gregurevićem u svojoj prvoj glavnoj ulozi. Nakon 4 dana bogatog filmskog programa, ali i drugih zanimljivih sadržaja, zatvoren je 22. Mediteran Film Festival. Festival je zatvoren dodjelom nagrada i proglašenjem pobjednika.
Film Posljednja vrpca iz Bosne redatelja Alberta Sole iz Španjolske osvojio je Grand Prix 22. po redu Mediteran Film Festivala. Prema obrazloženju žirija, redatelj je na originalan filmski način ispričao emotivno svjedočanstvo o stradanju jedne obitelji i strahotama rata. Tokom Mediteran Film Festivala imali smo priliku pogledati jako uzbudljiv i jako odličan izbor dugometražnih dokumentarnih filmova i žiriji u sastavu sa dvije mlade dame, Tihom Gudac i Dafne Jemeršić i sa mnom zapravo imao jako tešku odluku da dodijelimo nagrade. Na kraju smo dodijeli jedan Grand Prix i dva specijalna priznanja. Posebne nagrade žiri je dodijelio filmu Moje tijelo te filmu Na liniji. Nagradu za kratkometražni dokumentarni film osvojio je Ehte Bize redatelja Elise Torres i Octavia Guerre iz Španjolske. Kako ima vrlo zanimljivu i jasnu poetiku, jednu priču o životu, ali s druge strane prikazano na jedan naizgled jednostavan način, ali s druge strane jedna vrlo duboka priča o prolaznosti vremena i nečemu na nekim stvarima, ozbiljnim životnim stvarima na koje mi ne možemo da utičemo. S druge strane, izuzetno vizualna kvaliteta, kompozicija, kadrova i načina koji su izabrali da ispričaju tu priču je za nas u Žiriju bila jako fascinantna. Tako da i pored, kao što rekao ranije, ozbiljne konkurencije, odlučili smo da taj film dobije nagradu. Žiri za kratkometražni dokumentarni film također je imao pune ruke posla, no Perović ističe kako su filmove sa zadovoljstvom odgledali. Selekcija je jako kvalitetna, kao što sam rekao. Mi smo imali 10 ostvarenja iz različitih zemalja, dakle Španije, Italije, Crne Gore, Hrvatske, Libana, dakle zemalja koje se činjavaju taj vrlo raznoliki i zanimljiv prostor Mediterana. I zbog toga nam je bilo zanimljivo da gledamo u kom pravcu razmišljaju autori sa tog prostora, u kom pravcu njihove priče kreću, koju estetiku njeguju, koje su dakle njihovi negdje filmski svjetonazori, tako da mislim da je vrlo promišljena selekcija, što nama naravno je činilo posao prilično težim, ali s druge strane veliko zadovoljstvo, jer ne znam da li bismo imali priliku da se upoznamo negdje drugo sa kratkim filmovima sa područja Mediterana. Na svečanosti zatvaranja prikazani su kratki dokumentarni film Stipe te kratki igrani film Pamet u glavu, koji su nastali na filmskoj radionici. Nakon svečane dodjele nagrada, festival je zatvoren projekcijom dokumentarnog filma Ljubav oko svijeta. Danas ste u našem programu mogli gledati prijenos svete mise i župne crkve Blaženog Alojzija Stepinca iz Orašja. Crkva je dobila novo ruho. Sredinom srpnja postavljena je posljednji od ukupno 13 vitraja koji prikazuju hrvatske svece i blaženike te osvjedočene prijatelje hrvatskog naroda. Projekt postavljanja vitraja u župnoj crkvi Blaženog Alojzija Stepinca u Orašju započeo je prije 4 godine. Idejno rješenje za projekt vitraja dao je akademski slikar Robert Mijalić iz Rijeke, a radove su izveli firma Staklo radi Stolice sa gospodinom Perom Ošolićem. Kao što vidite, iza mojih leđa nalazi se velika freska Blaženog Alojzija Stepinca, rad akademskog slikara Vlatka Blažanovića i župe Tišina iz Bosanske Posavine. I na ovaj način smo htjeli povezati crkvu u jednu cjelinu i onda moj prethodni župni Franto došao na ideju da uradi u crkvi blaženike i svece hrvatskog naroda i osvjedočene prijatelje hrvatskog naroda. Ukupno 13 vitraja postavljano je u 4 navrata. Lijevo od ulaza u crkvu nalaze se vitraji blaženog Ivana Merca, blažene Ozane Kotorske, blaženih drinskih mučenica i svetog Nikole Tavelića. S desne strane smješteni su vitraji svetog Ivana Pavla II, blažene Marije od propetog Isusa Petković, svete majke Terezije te svetog Leopolda Bogdana Mandića. Ovdje gdje se nalazimo na koru se nalazi sa desne strane moje vitraj svetoga Marka Križevčanina i vitraj blaženog Augustina Kažotića. Na pročelju crkve nalaze se vitraji svetoga Franje i svete Klare Asiške koji svjedoče prisutnost Franjevaca na ovome području u Bosanskoj Posavini. I u sredini na pročelju nalazi se vitraj Rozeta Duha Svetoga
koja simbolizira da ulazimo u crkvu i iz nje izlazimo sa Kristovim mirom. Za financiranje vitraja pobrinuli su se pojedinci te obitelji župe Blaženog Alojzija Stepinca, kao i vjernici koji također dolaze u ovu crkvu, a pripadaju drugim župama. Posebno želim istaknuti da jedan vitraj su darovali i naši prošlogodišnji krizmanici, prvopričesnici. To je vitraj Svetoga Franje Asiškoga, to je dar znači naših krizmanika i prvopričesnika koji su se te godine od svojih darova koje su dobili za krizmu ili prvu pričest simbolično darovali za crkvu i odlučili da i oni sudjeluju u ovome projektu ugradnje vitraja u našoj crkvi. Do kraja godine u planu je i sanacija vanjskog dijela balkona, ličenje unutrašnjosti crkve i zatvaranje crkvenog dvorišta, a u idućoj godini posveta crkve te ugrađivanje moći sveca ili blaženika u oltar. U suradnji Sportsko-ribolovnog saveza BiH i Sportsko-ribolovnog turističkog društva Ramske vode, u Rami je danas završen 12. kup jadransko-podunavskih zemalja u disciplini lov šarana jamura. Na turniru su sudjelovali ribolovni timovi iz Hrvatske, Srbije, Crne Gore, Sjeverne Makedonije, Slovenije i domaćini iz Bosne i Hercegovine. Ovo je natjecanje koje se održava svake godine. Ove godine je Sportsko-ribolovni savez zajedno sa domaćinom Ramske vode domaćin na ovom jezeru. Imamo 18 ekipa i 6 zemalja koje se natječu tu. Evo, malo nam je vrijeme nije poslužilo, sve ostalo je ok. Evo, privodimo kraju za neka 4 sata ovo natjecanje. Možda samo par riječi, kako se zapravo odvijao cijeli tijek ovoga turnira natjecanja? Turnir traje inače 52 sata. Znači, dečki dolaze, ekipe dolaze četvrtak. Na večer pripreme, ujutro u 8 sati ulaze u boksove i u nedjelju do 15 sati traje natjecanje iz kojih oni su u ovim boksovima, kao što vidite, i ne smiju izlaziti. A ovdje su ovi njihovi kao free runneri koji im donose hranu, pomažu i to je to. Toliko u večerašnjem dnevniku. Hvala vam na pozornosti. Doviđenja.